Kuglice ždrijeba u Nijonu u prvom kolu kvalifikacija za Ligu prvaka spojile su mostarski Zrinski s armenskim prvakom Urartuom. Prvi susret na rasporedu je 12. srpnja u Armeniji, točnije u Erevanu, glavnom gradu te zemlje. Uzvratni susret na rasporedu je 19. srpnja u Mostaru. Zrinski je u sezoni 22-23 osvojio svoj 8. naslov prvaka Bosne i Hercegovine, što ga čini najuspješnijim nogometnim klubom u BiH. Uz 8 naslova prvaka u svojim vitrinama imaju i 2 osvojena kupa, uz to da je posljednji kup osvojen upravo u sezoni 22-23. To je ujedno i njihova prva dupla kruna. Svoj put u drugo kolo kvalifikacija Lige prvaka potražit će u Erevanu, najvećem i glavnom gradu Armenije, koji broji 1.100.000 stanovnika. Udaljenost između Mostara i Erevana je 3000 km. Ovaj grad postao je glavni grad Armenije nakon Prvog svjetskog rata i armenskog genocida. Grad se relativno brzo razvio u 20. stoljeću, kad je od malenog grada s nekoliko tisuća stanovnika narastao u glavno kulturno, umjetničko, industrijsko i političko središte zemlje. Grad je izgrađen na 7 brežuljaka, što daje Erevanu poseban izgled jer se neke njegove četvrti nalaze na brdima, a neke u dolinama. Grad karakterizira velika visinska razlika između njegovih pojedinih dijelova, koja varira od 865 metara visine pa sve do 1390 metara. Nogometni klub Urartu armenski je profesionalni nogometni klub sa sjedište u glavnom gradu Erevanu, koji trenutno igra u armenskoj premier ligi. Klub je osvojio armenski kup 4 puta. U sezoni 2013-14 prvi su put u svojoj povijesti osvojili armensku premier ligu, što su ponovili u sezoni 22-23. Klub je bio poznat kao FC Bananc do 1. kolovoza 2019. kada je službeno preimenovan u FC Urartu. Pod imenom Bananc gostovali su u Bosni i Hercegovini 2 puta. Prvi puta protiv Širokog Brijega u sezoni 2009-2010, a drugi puta u sezoni 18-19 protiv Sarajeva. U oba slučaja uspješniji su bili BiH klubovi. Armenski aktualni prvak osnovan je 1992. godine. Na međunarodnoj sceni nastupaju 14 puta, a prvu prepreku uspio je preskočiti samo jednom, 2005. kada je u kvalifikacijama za kup UEFA eliminirao gruzijski Lokomotiv. Stadion Urartu mali je stadion sa kapacitetom od 4160 gledatelja, a od sveukupno 3 tribine natkrivena je samo jedna. Sve 3 tribine spuštene su do samog travnjaka. Izgradnja stadiona započela je 2006. godine uz pomoć FIFA. Službeno je otvoren 2008. s kapacitetom od 3600 sjedećih mjesta. Daljnji razvoj proveden je kasnije 2011. kada je igralište modernizirano, a kapacitet stadiona povećan na današnjih 4860 sjedećih mjesta. Okolni trening centar kluba sastoji se od 3 terena za trening standardne veličine, kao i 4 terena za mali nogomet, te zatvoreno igralište za mali nogomet. Stadion je u potpunosti renoviran tijekom prvog tromjesečja 2019. kada su postavljeni reflektori i nadograđeni drugi objekti prije početka UEFA-inog europskog prvenstva za igrače do 19 godina.